Potresna životna priča u selu Smoljana kod bosanskog Petrovca. Nepokretna 80-godišnja starica Milica Mrđa potpuno zavisi od tuđe njege i pomoći. Pošto nema rođaki koji bi o njoj brinuli, jedino rješenje bilo bi smještanje u dom. Međutim, u bosanskom Petrovcu takva ustanova ne postoji. Teška bolest baku Milicu prije tri mjeseca vezala je za krevet. Bez rodbine koja bi o njoj brinula, prepuštena je sama sebi. Jednom u nekoliko dana obiđuje komšije. Prinesuje hranu, promjene pelene. I to je sve. A ja ovako se probudim, ne da spavam, ne da plačem. Nije nikoga, ni da nikako. Da ima sa mnom i opet Milici pomaže Gordana Mrđa, čiji muž je porijeklom iz Smoljane. Na mnoga vrata je, kaže, kucala, molila i tražila da se baka smjesti u neku ustanovu, međutim bez uspjeha. Za sada skromna pomoć stigla je jedino od Petrovačkog centra za socijalni rad. Zadnju sedmicu sad donijeli su joj hranu. Znači, nakon dva mjeseca donijeli su joj nešto hrane. da Ona je pristala sad da ide u dom. Iz Centra za socijalni rad tvrde da su im ruke vezane, jer u Bosanskom Petrovcu ne postoje ustanova u kojoj bi Milica mogla da bude smještena. Ipak, kažu, odlučni su da se njen slučaj riješi Centar je službenim putem prikupio dokumentaciju te zahtjevi kompletan spis u u nadležnom ministarstvu za davanje saglasnosti za smještaj rješenje za sada nije na pomolu a baka milica svjesna da nema drugog izbora odlučila je da onom ko bi o njoj brinuo pokloni čitavo svoje imanje ne I kuće, ali kad ne mogu sama. nemoćna starica živi u nadi da će se rješenje pronaći prije zime jer će hladnoći u ovom stanju i sama teško izdržati